Crna Gora će poziv za NATO dobiti na ministarskom sastanku u decembru, uvjeren je predsjednik Filip Vujanović. On je nakon sastanka sa makedonskim predsjednikom Đorđem Ivanovim naglasio da su sve državne aktivnosti trenutno usmjerene isključivo ka tom cilju. Mi mislimo da je to krajnje realno očekivanje da bi bilo odgovor na dostignuće Crne Gore NATO standarda, da bi bio to doprinos regionalnoj stabilnosti ovog prostora i da bi to konačno značilo i potvrdu otvorenih vrata NATO integracija i poziva za jedinu zemlju prostora Jadrana i mediteranske obale od Španije do Turske koja je van NATO-a da bude u NATO-u. Tako da smo mi ubijeđeni da u decembru mjesecu Crna Gora će dobiti poziv i uvjereni da ne samo naši susjedi, nego i države regiona i države NATO-a razumiju tu potrebu da Crna Gora bude dio NATO-a u funkciji stabilnosti regiona i u funkciji svih ekonomskih i političkih vrijednosti koje NATO dolazi. Vujanović tvrdi da će rezolucija o NATO-u dobiti široku podršku, te da je posebno bitna razmjena mišljenja u parlamentu. Što se tiče načina odlučivanja, za eventualno raspisivanje referenduma o ulasku u NATO treba sačekati poziv, smatra Vujanović. Dakle, poziv je nešto što se podrazumijeva da bi se utvrdio način odlučivanja i nakon tog poziva će se unutar parlamenta donijeti odluka na koji način će se prema tom pozivu odnijeti. Vi znate da je referendum najširi oblik izjašnjavanja građana i da je svaki predsjednik podrazumijevajuće u obavezi da ima pozitivan odnos prema referendumu, ali je naravno jasno da je parlament taj koji će donijeti odluku i koji će preuzeti odgovornost za odnos prema pozivu za NATO i konačno poslanici su i dobili odgovornost i obavezu da se izjašnjavaju o najvažnijim pitanjima, odlučujući o vrijednosti i značaju tog pitanja. Prema tome, sačekajmo poziv za NATO. Kada bude poziv za NATO, parlament će donijeti odluku i donijeti je u najboljem interesu NATO integracije. Rezolucija o podršci integraciji u NATO ima 9 tačaka i ne precizira se način na koji bi Crna Gora trebala da donese odluku.